Zakon koji treba da riješi pitanje stranih sudija u Ustavnom sudu BiH uskoro će se po prijedlogu SNSD-a naći u proceduri u formi nacrta, najavio je prvi čovjek te stranke Milorad Dodik. U PDP-u pitaju zašto je SNSD odustao od toga da još jednog srpskog sudiju bira Narodna skupština. Na prijedlog predsjednika Republike već je izbor prepustio parlamentu BiH i predsjedništvu. Jedan prijedlog je taj koji govori o tome da te sudije bira predsjedništvo BiH, a potvrđuje Dom naroda tako što će oni pripadati različitim, jedan iz Republike Srpske, jedan iz srpskog naroda, jedan iz hrvatskog, jedan iz bošnjačkog ili iz različitih naroda, kako se to kaže, i da potvrđuje Dom naroda kako je to isto rečeno u tom zakonu. Ja mislim da je to ponižavanje. Mi mislimo ponižavanje Narodne skupštine Republike Srpske, ponižavanje i pozicije predsjednika Republike Srpske, jer u ovih 20 i nešto godina svaki put je predsjednik Republike Srpske dostavljao spisak potencijalnih sudija Ustavnog suda, a Narodna skupština je birala sudije Ustavnog suda iz Republike Srpske. Tako treba uraditi i ovaj put kada je u pitanju troje nedostajući koji trebaju zamijeniti strane sudije. Ne može skupština jer bi onda moralo da se ide u promjene Ustava koje su nemoguće, tvrdi Milorad Dodik. Ustav BiH kaže da dvoje sudija Ustavnog suda imenuje Narodna skupština Republike Srpske, a četiri parlament federacije. Mi smatramo da je veoma teško doći do promjene Ustava i da ovu ustavnu materiju ne treba da se dira. I da ovaj zakon koji smo predložili odražava upravo tu vrstu situacije. Međutim, vidim već u javnosti u Republici Srpskoj da se pokušava nametnuti priča o tom kao navode o nekoj prenosu nadležnosti. Apsolutno nije tačno. U PDP-u su svakako za promjenu stranih sudija domaćima, očigledno vjeruju u izbor nezavisnih i profesionalnih sudija kroz politička tijela. Ne domaće sudije koje će doći iz vrhova političkih partija, ne domaće sudije koje će doći iz vrha SDA ili vrha SNSD-a ili vrha PDP-a, nego zaista ljudi koji su profesionalci, koji su van politike, koji će raditi u skladu sa svim pravnim pravilima, procedurama i sa ustavnim načelima. I zato smo jasno rekli da smo zainteresovani da se riješi pitanje stranih sudija Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, da nismo zadovoljni da Ustavni sud donosi odluku preglasavanjem sudija iz Republike Srpske. Prijedlog zakona o izboru sudija Ustavnog suda će se uskoro prema najavama naći pred državnim poslanicima.